Eto. Dakle, očigledno je da je ova... Može. Očigledno je da je ova jutarnja akcija napravljena kako bi se medijski produšila povlačenjem optužnice u ekonomiju. Dakle, nakon 4 godine istrage, nakon godine dana što je optužnica podignuta, oni ju danas povlače. Zašto povlače? Da izbjegnu se slučanje, da malo se povlače, da se povlače, koja se kod vještačima odigla, kad je privremena uprava plaćala vještake od kjeta koji su stanovana u Poljskoj došli do vještačima, a privremena uprava je bila ta koja je podnijela kaznenu prijavu. Dakle, oni koji su podnijeli kaznenu prijavu, ti su vam organizirali vještake, spojili te vještake sa državnim odvjetništvom i dobili vještačenje koje je bilo podloga za uprava. Da bi se spriječilo da se to ne razotkrije, državno odvjetništvo danas povlači optužnicu. A da bi na neki način medijski potrošilo, onda imamo danas ovaj predmet. Ovom predmetu niti znam puno, niti ga mogu reći, ali mogu reći jedino to, dakle, stavlja se na teret da je jedna osoba napravila zloupotrebu službenog položaja na način da je davala tajne iz istrage u velikom nalazu. Problem je jedini taj što moja klijentica ne pozna te ljude. Dakle, drugu osobu na zloupotrebu službenog položaja u vidu odavanja tajni iz velikog i malog. Ima li tu davanja nagrade ili ono? Nema, ništa. Dakle, vi sad želite reći da su oni što, kolateralne žrtve ove veće akcije? Da, kolateralne žrtve potrebe da se prikrije blamaža županijskog državnog odvjetništva u najvećem predmetu Hrvatskoj. Koji je započet prije 4 godine. Mi još nemamo optužnicu. Oni sad vraćaju optužnicu da bi nešto sebi radili, ne znam kome objasniti. Izbjegavanje saslušanja Ismail Kamala koji bi zasigurno razotkrio jednu spregu nezakonitu između oštećenika, Borgovaca i državnog odvjetnika.